Haag je prvi veliki centar zapadne Europe u kojem Bukovac ima ozbiljnu samostalnu izložbu sa preko 100 slika izvanrednih iz svih razdoblja, pokupljena sa svih odredišta gdje su se zapravo bitni ti komadi nalazili. Tako da je ona iza njega kao umjetnika iznimno važna kao potpuna prezentacija. S druge strane, eto, kažemo, on je prvi put u zapadnoj Europi kao samostalna ličnost predstavljen. Sam Haag je relativno nevelik grad, ali grad velike likovne tradicije, sjajnih muzeja, masu remek dijela koja su na dohvat ruke na svakom kraju Haaga, i pojaviti se tu sa samostalnom izložbom u jednom muzeju, uglednom kao što je Hemente muzeum, značilo je samo po sebi skrenuti pozornost na evropski zaboravljenoga Bukovca. Moram reći i to da je to institucija koja funkcionira savršeno, odgovorno i profesionalno, kao što je već na zapadu običaj, da tu nema problema sa uređivanjem prostora, sa postavom. Zidovi su se prilagođavali Bukovčevim slikama. Dakle, nijedan napor, ono što se nama čini kao napor neki poseban, nije bio tamo napravljen drugačiji nego kao normalna gesta. Bukovac je bio, dakle, izložen u jednom ambijentu visoke vrijednosti, u okružju izvanrednih vrijednosti, i dovoljno je reći da se na fasadi tog muzeja nalazila u taj čas kad je Bukovčeva izložba bila dva divovska plakata. Jedan na kome je reklamirana izložba Bukovca, a drugi na kome je reklamirana istovremena izložba Cezana, Picassa i Mondrijana. Dakle, pojaviti se u toj konstelaciji zvijezda znači već samo po sebi dobiti jednu visoku prolaznu ocjenu, visoku vrijednost koja je apostrofirala da može stajati uz takve majstore. Ja sam tom prilikom vodio razgovore sa mnogim njihovim povjesničarima umjetnosti, koji su svi bili suglasni da je riječ o izvanrednom slikaru, a gospodin John C. Lewis, dugogodišnji kustos, viši kustos toga muzeja, rekao je u širokom krugu stručnjaka da je riječ o slikaru, portretistu, kakvog Nizozemska u svom 19. stoljeću nije imala. Kad je u Zagrebu u Klovićevim dvorima bila priređena izložba Haške škole, onda je u dogovor ušlo i to da će se u Haagu prirediti jedna analogna izložba. Onda smo predložili Nizozemcima da dođu u Zagreb, da pogledaju nešto od onoga što mi nudimo kao moguće varijante hrvatske umjetnosti koje bi vrijedilo tamo pokazati, moguće varijante izložbe, i da kako oni su vrlo zadovoljni prihvatili taj poziv. Stjecem okolnosti, prvo mjesto koje su posjetili bila je Moderna galerija. U drugoj ili trećoj sobi Moderne galerije naišli su na postav Vlaha Bukovca i istog časa su rekli to, ništa drugo nego to. Bili su iznenađeni, iznimno iznenađeni kvalitetom tih portreta. Zamijetili su neke detalje koji su njima bili jako privlačni. To je, recimo, Bukovac je slikao hrvatsku aristokraciju onoga doba, Vranjicanijeve, Pongračeve i tako dalje.
I da kako, to su bila elegantna gospoda, otmjena, odjevena i tako, oni su s jednim senzibilitetom koji je, pa tako, na rubu ne samo povijesti umjetnosti, nego dotiče i modu, kulturu života i tako dalje, odmah uočili da je to nešto sasvim posebno, ta silna njegova vještina u prezentiranju moderne odjeće, nakita specijalno i tako, to ih jako privuklo. I rekli su da misle da bi to njihovu publiku moglo jako zanimati. Da kako da smo im ponudili da vide i sve ostalo što imamo, našli su još cijeli niz zanimljivih ljudi, ali od te prve ideje da to bude Bukovac više se nisu udaljavali. Kad imate velike izložbe, imate Tizijana, imate Koroa, imate Sezana, imate Picasa, nikad se ne kaže Katalonac, Španjolac, Francuz, Rus, Njemac, to se ne spominje. Bukovac je tu predstavljen kao Hrvat. On je kozmopolitska osoba. To je bio veliki kompliment kad su oni za Bukovca mogli reći da je iz Hrvatske, a kozmopolitski slikar. Bukovac je čovjek koji je rođen u Cavtatu, koji se školovao u Parizu, koji je boravio vrlo često na slikarskim zadacima u Engleskoj, koji je živio u Beču, koji je živio u Pragu i koji je kao mladić mornar proputovao pol svijeta. Nema dvojbe da je on najveći slikar ljudskog tijela, mogao bih bez zadrške reći u cijelom hrvatskom slikarstvu. Teško da mu ima premca, a osobito kad je riječ o portretu i ženskome aktu. U tome je žanru dosegao sasvim iznimne vrijednosti. Neki od njegovih aktova bi se dali bez krzmanja i bez stida postaviti u antologiju evropskog akta 19. stoljeća. Šta čini majstora? Majstor može naslikati kuću, može naslikati brod, može naslikati žensko tijelo. U tome nema problema za onoga koji je školovan i darovit. Međutim, da bi akt živio, potrebno je ljudsko suosjećanje, potrebna je ljubav, potrebna je naklonost prema takvom motivu, drugim riječima, prema ženi. I Bukovac je zaista bio onaj koji je dokazivao u nebrojenim svojim slikama da voli ženu, da razumije, da poštuje, jer to su takvi aktovi. Nema vulgarnosti, a ima erotizma. Dakle, nema onoga što je recimo poslije kao svoju neki forte koristio uzelac, kretanje rubom erotizma i ponekad pornografije. Kod Bukovca toga nema, a ima visoki stupanj erotizma je zapravo očito u većini tih slika. S Jelom Pitarević, Dubrovkinjom, Vlaho Bukovac je imao 4 djece. Sin Ago i potom 3 kćeri. Za njegov u biografiju zanimljivo je reći da su kćeri tragom svoga oca pošle na studij slikarstva,
dvije od njih, a treća Marija upisala je studij glasovira na Praškom konzervatoriju. Nisu u slikarstvu postigle nešto osobito, bile su pod jakim dojmom svoga oca. Ostao je taj strah od velikog majstora u blizini koji ih je nadzirao, kontrolirao, upozoravao. Ta je obitelj za njegovog života živjela dobro i zbrinuto. Da bismo sebi to mogli predočiti, reći ćemo ovako, kad je počeo Prvi svjetski rat, on nije dozvolio da se njegova žena muči, da čeka po repovima za hranu i tako dalje, nego jednostavno cijela obitelj, dakle on, supruga, četvero djece i njihova vjerna Kate, služavka, prešli su na prehranu u restorane. I cijelog Prvog svjetskog rata oni su se mogli hraniti, ručavati i večerati po praškim restoranima, iz čega se vidi da je to bio više nego zavidan standard koji on tada mogao njima omogućiti. U životu poslije nije uvijek bilo tako, bilo je poteškoća. Poslije njegove smrti prodavale su se slike, pomalo se raskućivalo ono što je stečeno. Osim kao slikar i učitelj cijeloga naraštaja hrvatskih slikara, Vlaho Bukovac je neobično važan kao organizator kulturnog života. Mi do njegova dolaska u Zagreb imamo društvo ljubitelja umjetnosti, onih koji cijene umjetnost. U trenutku kad Vlaho Bukovac dolazi, to društvo postaje društvo umjetnika. Amateri, ljubitelji, to je nešto što po Vlahu Bukovcu spada u krug oko slikarstva, ali nije slikarstvo, nije umjetnost. Umjetnost čine umjetnici. On se upliče kao dobar duh, dakako, u neke kršnjavijeve projekte, naume i tako dalje, kao što su izgradnja prvih ateljeja. Bukovac je onaj koji daje savjete o tome kako ti ateljeji trebaju izgledati. Malo ko u Zagrebu ima svijesti i iskustva što je to profesionalni atelje, kakvo mu svjetlo treba, kako ga osigurati i tome slično. Kad je bila milenijska izložba u Budimpešti 897. godine, onda su, zahvaljujući činjenici da je cijela konstrukcija toga hrvatskog paviljona bila montažna, željezna, čelična montažna, ishodili su da je zapravo po zaključenju te izložbe cijeli taj paviljon razmontiran i prenesen u Zagreb. Kršnjavijeve veze osigurale su da grad Zagreb dade teren na pravom mjestu, a to je bio Zrinjevac, Zrinjevački trg, današnji trg Kralja Tomislava. Bukovac je isto tako organizator prvih velikih izložbi u Hrvatskoj. Paviljon je otvoren izložbom Hrvatskog salona 1898. godine. To je prelomna izložba. Od tog trenutka više se hrvatska umjetnost nikad ne pojavljuje na velesajamskim smotrama, izložena uz produkte kućne radinosti, pajceke, piceke i kako je već to bivalo u ono vrijeme, ručne radove i slično. Ona ima svoj dignitet, ona ima svoj prostor, ona je moderna umjetnost. U tom duhu Bukovac je sa nizom mlađih ljudi, od kojih su mu naročito dobri suradnici bili, recimo kipar Frangeš, Valdec, priredio, organizirao i probrao dijela hrvatskih umjetnika za niz izložbi koje su krenule po Europi i svijetu. Najznačajnije su od njih se događale između 96. i 98. Dotakle su Kopenhagen, Petrograd i zapravo pronijele glas o hrvatskom slikarstvu. Moramo reći da je tada u najuglednijim revijama onoga vremena, engleskom studiju, na primjer, u bečkim časopisima, u berlinskim časopisima, to prikazivano kao čudo iz Hrvatske. Mi smo sami olako prelazili preko onoga što smo imali, olako smo ignorirali svoje vrijednosti, uvijek u potrazi za nečim vani, što je bolje, što je ljepše, što je bogatije. A sudjelovanje, recimo, Vlaha Bukovca na Bienalu 97. u Veneciji bilo je popraćeno izvanrednom pozornošću evropske kritike, ne hrvatske, nego evropske kritike.
Njegov drugi nastup na Bienalu također. Dakle, cijeli niz važnih koraka učinjen je tada upravo pod patronatom, pod pokroviteljstvom Bukovčevine. Had je bio prva, za nas prva, ne bi čovjek rekao ni povjerovao, velika provjera Bukovca poslije smrti na zapadu. Najviše što smo do sad bili učinili, da smo u tranzicijski prag 2000. odnijeli jednu izložbu koja je postigla vrlo lijep uspjeh. Imala je dva izdanja kataloga prodana, ali česti su ga gledali ne kao čovjeka koji je 16 godina proživio u Pragu, dakle više nego u Hrvatskoj, nego kao nepoznatog autora. Uspjeli su čak zaboraviti kako on izgleda. Danas se u Pragu čuva jedan sjajan njegov portret, Pierre Guisman, francuskog grafičara, za koga u katalogu muzeja piše da je autoportret Bukovčev. Zaboravili su i kako izgleda. To je sudbina ljudi koji dođu u drugu sredinu, a nisu doma. Ne ostaju za njim potomci, ne ostaju dijela se pospremno muzeje, ako je stranac, obično u defoje i na tome priča završi. Mala, rekli bismo koji put i nezahvalna, ali ipak domovina, ona koja čuva gro najboljega u Bukovcu i koja u njemu ipak sa skromnim snagama kojima brine. I da toga nije, ne bismo ga bili vidjeli ni u Pragu, ni u Hagu, ni večeras ovdje. Pa moram reći da u prvom redu da je autor Igor Zidić ovo izlog jedan veliki znalac, ali i veliki fanšmeker, kao što rekao, jer je on ovu izložbu postavio i u Den Hagu i ovdje u Zagrebu velemajstorski. U svakom slučaju, njegov odabir je vrhunac. Naravno, svjesni smo da nije bilo lako ni doći do tih dijela i tu je Moderna galerija odigrala jednu važnu ulogu, prikupivši dijela iz privatnih zbirki, iz muzeja, iz drugih država i eto imamo sreću. Kao što je ovdje naglašeno na otvaranju, možda i više od 10 godina budući nećemo nikad biti u prilici vidjeti ovako na jednom mjestu ova sjajna dijela. A Vlaho Bukovac sam po sebi. Danas kad težimo ići u Europu, kad se trudimo da postanemo jedna od zemalja Europske unije, moram reći da je Vlaho Bukovac bio naš preteča. On je taj europejac iz početka stoljeća koji je živio i radio i u Engleskoj, i u Parizu, i u Pragu, u mnogim državama Europe, ostavio svoje duboke tragove. Bukovac je zavičajno iz Cavtata. On je u tom malom gradiću stekao skromnu osnovnoškolsku naobrazbu. Kod jednog starog pomorca, kapetana Kazilarija, je učio nešto o navigaciji da bi mogao dobiti matrikulu, dobiti moreplovnicu, kako se u hrvatski kaže. I to su bile neke osnovne operacije, radilo se sa sekstantom, kako se izračunava položaj broda, pa nešto o teretima, pa i tako dalje, o jedrilju i slično, što je činilo dio ondašnje navigacije. Zanimljivo je reći jednu njegovu stanovitu životnu, možda bismo mogli reći čak obsesiju. On je, kad se iz Zagreba 98. vratio u Cavtat, obnovio roditeljsku kuću. Nadogradio jedan kat i napravio je sebi prostran atelje.
netom je to završio. Dakle, tako reći, zidovi se nisu ohladili od ruku majstora, već je ocelio iz Cavtata i krenuo u Beč. Zanimljivo je, u taj isti Cavtat vratio se nakon što je u Zagrebu kupio, sagradio kuću. Sagradio palaču na Zrinjevcu s velikim ateljeom. Kad je sve bilo gotovo, 98. pokupio se i otišao iz Zagreba. Te kuće koje on cijelog života gradio i odmah napuštao, dio su jedne moguće, pomalo freudističke priče koja se o njegovom životu u jednom velikom filmu, igranom filmu, mogla ispričati. Jer on je isto tako podigao sebi atelje sa stanom na Montmartru, iznad Sacré-Cœura, i isto tako kupio sebi vilu u Fontainebleau, i kako bi nešto od toga zapravo posvojio, stekao, tako je bježao na drugo odredište. Kao da se bojao da se ne veže suviše za neki prostor, za neki kraj, da ga to... Očito je nosio u sebi jedan avanturistički gen. Zanimljivo je uz tu njegovu cavtatsku rodnu kuću navesti da je još kao mladić, dakle amater, vrativši se iz Južne Amerike, cijelu tu roditeljsku kuću oslikao. Oslikao je zanimljivim prizorima, ima tu čudesnih životinja, ima životinja koje on očito sretao, vidio po Južnoj Americi. I cijela ta kuća ima šarm naivnog slikarstva koje od tog strogog, kako već jest u Dalmaciji, jednostavnog, skromnog ambijenta napravi jednu malu čarobnu kutiju za svoje roditelje i sebe, naravno, kad bude u toj kući.